zaista trebaju neku komfort zonu u kojoj mogu da iskažu svoj problem, odnosno inovativno rješenje za svoj problem, bez obzira na svoje godište ili profesionalnu pozadinu, s razlogom što ovdje mogu doći kao tim, a ne kao individualac i što se zaista promoviše to jedinstvo. Ova današnja nagrada nam je vrlo značajna jer će na neki način obezbijediti nastavak te naše ideje. Mi ćemo se truditi da od donatora, odnosno da pronađemo financijera za naš biznis plan i da taj biznis provedemo u djelo, odnosno da obezbijedimo sredstva. Ukoliko se proizvod dobro pokaže na tržištu, pokušat ćemo da proširimo proizvodnju, da nabavimo još mašina i obezbijedimo tako nova radna mjesta u našoj mjesnoj zajednici, naravno uz pomoć lokalne vlasti, mjesne zajednice i angažovanjem mladih ljudi.